Jučer je prema katoličkom kalendaru bio blagdan prikazanja Isusa u hramu ili kako je to u nas uvriježeno, svječnica. U puku se često doživljava kao marijanski blagdan, pa ga zovu i Marijindan, Marijino, Marindan i slično. Uz naziv svječnica postoji pravo bogatstvo imena tog blagdana u različitim hrvatskim govorima. U čakavštini to je često svečnica, a u čakavštini svićnica, recimo u Gradišću u Austriji. Na jadranskom području osobito je čest romanizam istoga značenja prema talijanskome kandela svijeća. Pa je to recimo u čakavskoj Istri kandelora, a ista riječ s novoštokavskim akcentom na jugu, u Dubrovniku i u okolici je kandelora. Međutim, najčešća je inačica sa 2a kalandora i ona se može čuti u hrvatskim govorima na čitavom jadranskom području, pa je čak rabe i Hrvati u jugoistočnoj Boki Kotorskoj baš u inačici kandalora. Isto tako u zaleđu jadranskoga područja se susreće romanizam, ali najčešće s premetanjem n i l, pa je to tamo kalandora. Na Sinjskom području, recimo na Imotskom, vrlo često u Hercegovini, pa čak se susreće ponegdje i u Bosni. Zanimljivo je da se u puku svječnica veoma često doživljava kao marijanski blagdan, pa postoje mnoge varijacije tog imena na jadranskom području, poput Gospa, Kandelora, Kalandora i slično. Tamo gdje je svječnica, u Kajkavštini je to često Majka Marija svečnica i slično u Tkonu na Pašmanu, recimo Gospe Svićanica, moglo bi se toga nabrojiti jako puno. U središnjoj Hrvatskoj važniji marijanski blagdani se nazivaju svetice ili svetice. U Šokaca je svječnica često Marijindan ili Marino. U Bosni to zna biti Marina, u bunjevačkih Hrvata često je Marin ili Marindan, pa je i svijeća koja se blagoslivlja na taj dan marinska svića. Opet negdje je u Hrvata u Srijemu zabilježeno ime Svitla Marina, pa čak i karaševski Hrvati u Rumunjskoj imaju Svetla Marija, a kako se toga dana tradicionalno slavilo i Gospino očišćenje, oni taj dan nazivaju i očišćenje. Mnogobrojne varijacije imena svjedoče koliko je taj blagdan popularan u puku.